Posjetili smo fantastičnu izložbu Ivana Meštrovića u Zagrebačkoj galeriji Klovićevi dvori. Meštrovićev kiparski opus predstavljen je na 3 etaže i u predivnom atriju galerije. Izložba je otvorena krajem prošle godine povodom obilježavanja 140. godišnjice rođenja najistaknutijeg kipara moderne hrvatske skulpture i jednog od najvećih hrvatskih umjetnika uopće. Ova izložba okupila je dosad najveći broj Meštrovićevih dijela. Više od 200 njegovih skulptura u galeriju Klovićevi dvori stiglo je iz raznih dijelova svijeta. Iz New Yorka, Londona, Lica, Ljubljane, Beograda, Rima, Praga te iz drugih galerija i muzeja u Hrvatskoj. Preporučujemo razgled ove vrijedne izložbe, no požurite jer je otvorena do 3. ožujka.